Ukrajinski dom u Varšavi prije ruske invazije imao je samo jednu osobu zaposlenu na infotelefonu koja je uglavnom odgovarala na upite ukrajinskih migranata. Sada se situacija potpuno promijenila. Počeli smo dobivati pozive Ukrajinaca koji su htjeli saznati kako mogu sigurno napustiti zemlju, mogu li poslati djecu preko granice sa članovima porodice, kako mogu prijeći granicu, gdje mogu potražiti pomoć, gdje naći smještaj. Tako da trenutno na našoj infoliniji rade 24 osobe, a ni to nije dovoljno jer dnevno dobivamo od 1500 do 2000 poziva. Organizaciju vodi Miroslava koja, baš kao i njen tim, nema slobodnog dana. Slaže knjige za ukrajinsku djecu koje su stigle kao donacija i pokušava ne misliti na supruga koji se vratio u Ukrajinu kako bi se pridružio obrani svoje zemlje. Ja sam došla ovdje iz Ukrajine prije 20 godina, tako da sam ja zapravo Ukrajinka. Vodim ovu organizaciju ovdje, ali moje srce je tamo i moje bol je tamo. I za naše zaposlenike je pomaganje drugim ljudima trenutno način da ne razmišljamo o našim privatnim sudbinama, jer je to teško. Tako da pomaganjem drugima pomažemo i sebi da ne zapadnemo u očaj i depresiju. Ovaj dom prije je bila jedna mala nevladina organizacija u Poljskoj koja je, kao i mnoge druge, teško dolazila do izvora financiranja. Međutim, kako su Ukrajinci počeli pristizati u Poljsku, tako su počele dolaziti i donacije. Za sad smo prikupili 10 miliona zlota, ali dio toga smo već potrošili na pomoć Ukrajini i podršku izbjeglicama ovdje. Ali ako nastavimo pružati pomoć istim intenzitetom, iduće dvije godine trebamo prikupiti još barem jednako toliko. Pomoć ukrajinskom domu počela je stizati i od velikih korporacija. Aleksandar, koji je zaposlen u jednoj takvoj, poručuje kako se ova kriza pokazala kao sjajnom prilikom za povezivanje nevladinih organizacija i poslovnog sektora u izgradnji njihove infrastrukture i organizacijskih modela. Mislimo da ovaj model koji smo primijenili možemo i proširiti. Taj model bi mogao pomoći mnogim drugim organizacijama. Imamo više od 150 organizacija koje su sada aktivne u pomaganju onima kojima je to potrebno. I ova ekspertiza koja dolazi od strane kompanija može biti prebačena nevladinim organizacijama. Ukrajinski dom organizira pomoć izbjeglicama, učenje poljskog jezika, pomoć sa administrativnim prijavama i čitav niz drugih aktivnosti. Ukrajinski dom se prije ruske invazije bavio organiziranjem kulturnih događaja, a sada se bavi koordinacijom izbjegličke krize. I dok se nevladine organizacije poput ove uglavnom financiraju od privatnih donacija, vlada Poljske odlučila je izdvojiti više od 2 milijuna eura koje će ići prema nevladinim organizacijama za psihološku pomoć izbjeglicama i profesionalno usavršavanje. Mirna Brekalo, Al Jazeera, Varšava.